Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u Prosudbe. U ovoj ćemo emisiji razgovarati o problemima modernog čovjeka, o izazovima svakodnevice i snazi naše vjere. Stoga je večeras s nama pater Mijo Nikić, koga lijepo pozdravljam. Drago nam je da ste s nama u studiju i dobrodošli. Pozdrav vama i svim gledateljima i hvala na pozivu. Evo, pater Nikić, vi ste i psiholog, i teolog, svećenik, radite s ljudima svakodnevno. Isto tako, kroz zakladu Biskup Josip Lang djelujete i održavanju brojnih seminara, terapija. I svi su oni zapravo dobro posjećeni. Pa evo za početak, kako biste kroz sav rad koji ste prošli s ljudima prokomentirali i rekli što vidite kao glavni problem i uzrok problema današnjeg čovjeka? Pa, prvo bih rekao da je problem današnjeg čovjeka praktički isti problem kao i ljudi svih vremena. A to je ono temeljno o čemu govori Sveti Ignacije na početku duhovnih vježbi. On to naziva fundament ili temelj. A to je istina o čovjeku, da je on stvoren zato da Boga upozna, da ga ljubi, da mu služi i da tako u nebo dođe, da ostvari konačni cilj svoje egzistencije. Mi smo ljudi ipak na neki način ne još do kraja ostvarena bića. Bog nas je stvorio i dao nam slobodu da u njoj sebe još izgrađujemo prema planu njegovu konačno. I on s nama to radi svojom milošću, nas vodi tim putem. Prema tome, problem je čovjeka da se ne izgubi na tome putu ostvarivanja sebe po Božjem planu. Evo, to je problem kroz čitavu povijest, a danas je on na poseban način aktualan, jer svijet u kojem živimo, ideologije koje vladaju danas, ideologija New Age-a, postmodernog društva, gdje se na neki način Bog želi ili relativizirati ili isključiti, a na njegovo mjesto da dođe čovjek sa svojim prohtjevima, emocijama, požudama, praktički da sebe stavlja na mjesto koje Bogu pripadalo kroz povijest, kroz stoljeća, ali ono je na posebno danas u načinu ugroženo. A samim tim ugrožen je i čovjek. To je jedna velika istina. Ja vidim u svom životu, u životu ljudi s kojima radim. Ako Bog nije na prvom mjestu u životu, sve drugo je na krivom mjestu. Može biti neki privremeni uspjeh i profit koji se može dobiti na nepošten način, kršenjem Božjih zapovjedi, međutim, na dulji rok to se uvijek osveti čovjeku. Gdje god je ugrožen Bog, tu je ugrožen i čovjek. Odnosno, gdje čovjek želi Boga isključiti iz svog života, on praktički i reže granu na kojoj on stoji. I evo, u tome smislu bih rekao da je današnji čovjek ima posebne probleme i opterećenja, jer je živi u takvom mentalitetu gdje nije više ono po naravi stvari da je Bog na prvom mjestu, kao što je ipak bilo kroz povijest. Danas se čak ove ideologije ateizma i agnosticizma guraju kao moderne, dok čovjek koji istinski vjeruje i trudi se živjeti po svojoj vjeri, biva zanemaren ili na neki način omalovažavan. U tom smislu je danas teže biti istinski vjernik nego li prije. A onda svi drugi problemi se reflektiraju kroz to temeljno pitanje. Mogla sam primijetiti da je često na vašim predavanjima i seminarima ipak veći broj žena koje na njima sudjeluju i tamo dolaze po određena rješenja. Svi seminari se temelje na zapravo jednoj vašoj knjižici koju ste napisali, Tečaj biblijske psihoterapije. Što je ono što je najčešće ljudima problem, što ih najčešće dovede evo i k Bogu, ali i na te seminare gdje oni propitkuju i svoju vjeru i cijeli sav život, cijeli taj put koji ste rekli da je doista težak, teško je ostati na pravom putu? Svaki čovjek po svojoj naravi teži za srećom, da bude sretan. A sreću možemo definirati jedno stanje
unutarnje ispunjenosti, mira, radosti. I to je dakle temeljni, najveća i jača motivacija koja pokreće čovjeka jest da bude sretan. Međutim, problem u tome što i tu sreću shvaćamo subjektivno i na neki način podvrgavamo trenutnim svojim željama i potrebama, pa ponekad izgubimo onaj glavnu nit u tome, a to je da je sreća ipak jedan kao nus produkt ili sporedni učinak temeljnog opredjeljenja čovjeka prema vrednotama. Netko je lijepo rekao da je sreća kao sjena. Ako trčimo izravno za njom, nikad je ne možemo stići. Ona je uvijek ispred nas. Nego tko želi biti istinski sretan, treba sreći okrenuti leđa, slikovito rečeno, a to znači sebe usmjeriti prema suncu, prema svjetlu. I kad idem prema suncu, onda sjena trči za mnom. Drugim riječima, ko želi biti sretan, ne smije mu sreća njegova osobna biti na prvom mjestu, nego istinske vrednote, vrijednosti za koje se isplati živjeti i umrijeti, onda sreća prati hrabri, kaže se, a hrabar je upravo taj čovjek koji se odvaži ići živjeti i plivati protiv struje, živjeti, ići prema idealima, prema onome što u dubini svog srca shvati da je ispravno i da Bog to isto od njega traži. E sada, na te seminarima mi nastojimo upravo prikazati ljudsku sreću na takav način da će ona slijediti one koji se odvaže slijediti volju Božjom. Jedan od zadataka ove biblijske psihoterapije je da ujutro čim se probudimo, da nakon što se prekrižimo, Bogu zahvalimo za milost što smo se probudili, da kažemo riječi iz Oče naša, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Dakle, Bože, evo, meni je danas najvažnije da se ti proslaviš u mom životu, da bude tvoja, ne moja volja. Evo, kad smo tako ušli u volju Božju, mi smo ušli u najsnažniju zaštitu koja može biti. Bog me prati, ja se opredeljujem za njega, a on onda radi za mene. I to je najbolji način da čovjek ostvari one istinske svoje želje i potrebe u dubini svog bića koje nosi, kad se opredili na ovaj način za Boga. Ljudi imaju svoje probleme, psihičke naravi, razne tjeskobe, muke, depresije koje ih mučuje. Zatim imaju probleme u međuljudskim odnosima, u obitelji, u braku, problemi na poslu, problemi u svom osobnom životu. I u tom smislu žele se osloboditi, to je normalno i legitimno. I tražimo pomoć gdje god je možemo naći, kod prijatelja, liječnika, psihologa, psihoterapeuta. Ali evo ovdje mi želimo ipak naglasiti da je najbolja pomoć koju dobijemo od Boga, odnosno na ovoj duhovnoj razini. Jer čovjek je u biti ipak duh u svijetu. To je bio i naslov Ranerove doktorske radnje. Glasoviti teolog prošlog stoljeća Karl Raner je rekao, čovjek je duh u svijetu. To znači ono što nas nosi, jezgra naše osobnosti je duhovne naravi. Čovjek je stvoren na sliku Božju. Bog je duh i onaj nositelj osobnosti ili moj ja, kad kažem, abstrahiram od svega drugoga, to je duhovne naravi. I to je, možemo reći, u temelju mog bitka, moje egzistencije, moje osobnosti. I ako je tu nešto krenulo u krivo, ako je taj duh zatvoren istini, zatvoren dobru, ljubavi, Bogu u konačnici ili transcendenciji, onda se to reflektira na svim drugim dimenzijama čovjeka. Dakle, na psihološkoj, često psihosomatskoj i tjelesnoj. Kad se na toj razini donese jasnoća, otvori se horizont bitka ili horizont ljudskom duhu, da on može disati slobodno, a on može disati slobodno kad je usmjeren i prema Bogu svome,
netko je lijepo rekao, ljudski je duh kao igla u kompasu. Na kompasu, kad je stavimo kompas, ona se vrti dok ne pronađe svoj sjever i onda se umiri. Tako i ljudski duh, on može ovdje biti ipak zablokiran, jer je čovjek slobodan, može i raditi protiv sebe, ali je duh nemiran i ne može biti istinski sretan dok ne pronađe igla svoj sjever na kompas, odnosno ljudski duh, dok ne pronađe put prema Bogu koji mu nije zablokiran, da smije i slobodno ispovijedati svoju vjeru, da mogne pronaći u istinu mir u Bogu, kao što kaže lipo jedan psalam, samo je u Bogu mir, dušo moja. Evo, rekli ste da bi zapravo voljeli na neki način obrazložiti do koje mjere mogu pomoći ovakvi seminari, ova predavanja i koliko sam rast u vjeri pojedine osobe može joj pomoći da evo pronađe upravo ovaj smjer o kojem ste govorili, put, pravi ispravni put Bogu. Međutim, i onaj dio kada zapravo treba doista potražiti medicinsku pomoć stručne osobe, bilo to psihijatra ili nekog drugog. Pa evo, možemo malo i o tome porazgovarati. Koji su to trenuci kada ipak trebamo krenuti i za takvom pomoći? To je vrlo važno pitanje. Polazim od temeljne činjenice da je čovjek više slojno biće, on je jedna cjelina, ali od više stvarnosti. Evo, jedna je ta tjelesna. Čovjek je i tjelesno biće. Na toj razini vladaju nagoni, vlada jedna prisila. Nešto u nama animalnoga ima, to je činjenica. Zatim je čovjek psihološko biće na kojem dominiraju emocije, koje nas pokreću na djelovanje. Čovjek je društveno biće i kao takav će se normalno razvijati ako bude znao uspostavljati dobre međuljudske odnose. I konačno u dubinama, u temelju, čovjek je duhovno biće. On je slobodan, razuman, može naći istinu, može pronaći i Boga. Prema tome i problemi se onda i nastaju i reflektiraju na svakoj toj razini, ali onda i dotiču i sve druge dimenzije. Međutim, izvorno treba gledati, ako izvorno problem nastao na tjelesnoj razini, da se ozlijedim, slomim kuk, neću ići u crkvu moliti se Bogu da mi zaliječi taj dio tijela, nego je normalno Bog stvorio i liječnike koji će mi pomoći da na toj razini riješim svoj problem. U knjizi Sirahovo imamo jedan lijep tekst koji kaže: sine, u svojoj bolesti se obrati Bogu jer on zdravlje daje, ali i liječniku daje mjesta Bog i preko njega djeluje. Dakle, ili kada je problem neke psihičke naravi, posebno psihotična stanja, dakle najteže psihička oboljenja kao što su schizofrenija, teška depresija ili neke druge, normalno da ćemo potražiti pomoć liječnika, psihijatra ako se radi o psihotičnim stanjima ili psihoterapeuta za neke druge probleme psihičke naravi. Kad je čovjek u problemima duhovne naravi, kad ima nemir savjesti, ima sumnje, vjeru, normalno potražit će onda svećenika, duhovnika, da mu pomogne na toj razini. Dakle, treba, to su već stari govoriti, ko dobro razlikuje stvarnost, nijanse, on će i bolje i poučavati i bolju će pomoć dobiti. Naravno, opet se vraćam na ono što smo rekli, od svih tih dimenzija najvažnija je duhovna i Bog ima moć intervenirati na svim ovim razinama. To znači, ako imam i problem psihičke, tjelesne naravi, neku bolest, legitimno je i moliti se Bogu i očekivati od njega i čuda, jer on to i može i to je činio i to će i raditi. Međutim, to nas ne oslobađa odgovornosti da tražimo pomoć za svoje psihičke probleme kod psihologa, psihoterapeuta ili u najtežim slučajima kod psihijatra. A Bogu se molimo i Bog našu molitvu uslišava tako da onome koji nam pomaže i psihijatru
pomogne, prosvjetli pamet, da nam da najbolju i dijagnozu i terapiju. Evo, mislim da bi tu trebalo uzeti jednostavno jedan zdravi stav. Krivo bi bilo reći samo moli se i sve će biti u redu. Ako je Bog stvorio tako i druge i pomaže preko drugih, treba uzeti u obzir ozbiljno i pomoć drugih. Tako da bi bilo, mislim, krivo da neki fanatik bi to bio vjernik koji bi odbacio pomoć i od drugih ljudi, pomoć medicine, nego samo otišao na duhovnu razinu i tu se neki način zatvorio u sebe. Često ovako početkom godine volimo donositi neke odluke, odnosno poželjeti da se u našem životu dogode određene promjene i s početkom godine se nastojimo, barem u tih prvih nekoliko dana, tjedana, mjeseci i sami potruditi da do određenih promjena i dođe. Međutim, je li dovoljno samo odlučiti i od tog trenutka možda početi djelovati drugačije, ili je ljudska psiha i čovjekova duhovnost, njegov duh i duša su malo drukčije satkani, pa pamte neke stare probleme, neke stare ožiljke, neke stare bolesti koje su ih zahvatili, koje nije dovoljno samo odlukom jednostavno ukloniti iz sebe, iz svog tijela i svoga duha. Na koji način zapravo možemo doista doći do određenih promjena i u svom ponašanju ili u odnosima s drugima? Evo, svakako je važno pitanje i aktualno, još uvijek sam i na početku godine. Dobro je donositi odluke i živjeti u toj svijesti želje i potrebe da se mijenjamo. Jednom sam na jednom posteru pročitao jednu lijepu izreku, još na talijanskom je bila, la bellezza di ogni creatura stane la sua capacità di rinnovarsi. Dakle, ljepota svakog stvorenja je u njezinoj sposobnosti da se mijenja. Kolike su skrivene ljepote u nama, ali traže promjenu i prema tome dobro je o tome i češće razmišljati, a ovak početak godine nam daje upravo tu priliku da vidimo što nije dobro i psihološki je to dobar moment da počnemo od početka. Međutim, ipak moramo priznati i tu činjenicu kako je mnogi, a najbolje to vidjeti u životu svako za sebe, kako brzo posustanemo, kako se neke sile pojave u nama pa nas vrate na staru kolotečinu. Zašto je to tako? Zato što mi djelujemo na dvije razine, ovoj svjesnoj, slobodnoj. Kad ja nešto odlučim, danas sam odlučio doći ovdje u ovu emisiju, znam koja su sredstva potrebna da se to ostvari i to učinim. Međutim, mi djelujemo i na nesvjesnoj razini. Naša je psiha sastavljena, ipak još velikim dijelom imamo u sebi područja koja mi ne kontroliramo. To je naša prošlost sahranjena, ali koju mi nosimo od časa praktički začeća. U majčinoj utrobi dijete već ima jedan i psihički život i kasnije, posebno prve godine života. Sve što smo proživjeli, razne neugode, nezadovoljene potrebe djeteta za prihvaćanjem, za ljubavlju, sve su to blokade i jedna agresivnost, pobuna koju nismo mogli i smjeli izraziti, nego duboko potisnuli. I to su te unutarnje blokade koje onda kad mi nešto odlučimo, zašto treba ipak jedan i napor, onda se pojave te sile u nama nesvjesne koje imaju neke svoje želje i potrebe i blokiraju tu našu svjesnu odluku. Dakle, da bi ipak uspjeli postići što bolji rezultat, treba biti svjestan toga. Znači, imaju u mene neke i te blokade. Međutim, mogu i pobijediti. Ipak u čovjeku je najjača sila slobodni duh koji je svjestan i koji razmišlja, koji je otvoren istini. Kod životinja je najjača sila nagon. Ona njih vodi i čuva u životu. Kod čovjeka nije. Nama, iako smo i nagonska bića, glavna je sila slobodna volja. Ono, vidimo u povijesti kršćanstva, bilo je Sveta Agneza, 12 godina djevojčica, ali svjesno umire
život svoj daje za svoje ideale, za svoj izbor. Znači, to je najjača sila. Tako i ovdje, znači, jaka volja kad ja nešto odlučim, a onda ipak nisam naivan da će to ići lako, nego znam, bit će sila koja će se brzo protiviti u meni, koja iz mene dolaze, a ako sam odlučio nešto dobro, nešto što Bog želi, onda će i sotonske sile kojima to nije u interesu također se pobuniti i praviti mi poteškoće. Ali to je silno važno da ja znam da će biti sila i unatoč tome ja ustrajem jer sam ovdje shvatio to je pravi put. I važno je također ustrajati. Jedan je psihološki zakon da negdje 3 tjedna, 20-ak dana, ako osoba ustraje zbilja pod svaku cijenu, ne odstupam od toga, onda se stvori već jedna navika psihološka i toliko jača svjesni slobodni ja, koji onda uspijeva dalje puno lakše nastaviti svoju odluku. Ali većina neuspjeha se dogodi upravo tih prva 3 tjedna. Ljudi popuste i zaborave. Međutim, dakle, važno je znati, to je najjača sila kad ja slobodno odlučim. Mm-hmm. Ali da to bude uistinu i djelotvorno, treba uključiti ovu duhovnu dimenziju, treba Božju pomoć zazvati. Duh Sveti je sila najjača, a on djeluje u nama. Isus je odlazeći s ovog svijeta rekao, neću vas ostaviti siročad, poslaću vam duha branitelja, tješitelja, iscijelitelja. I taj duh djeluje u nama. Sveti Ivan kaže, jači onaj koji je u nama od onog koji je u svijetu. U svijetu vladaju i đavolske sile, međutim, treba znati kao vjernik, kad sam s Bogom u milosti, u meni je duh sveti jači od tih sila. Jači i od požuda koje su u meni, sakramentima, euharistije, pomirenja, primam snagu od Boga koja pobjeđuje te sile. Dakle, potrebno je zbilja s vjerom aktivirati te milosti koje su onda daju snagu da ostvarim svoje odluke. Sveti Pavon lijepo piše Timoteju, raspiruj milosni dar Boži koji je u tebi polaganje mojih ruku. To je za sakramena svetog reda, ali mi smo primili darove Duha Svetoga u sakramentu krizme. I isto bi vrijedilo i za nas. Te darove koji su kao posijano sjeme treba raspirivati vjerom i molitvom. Onda oni ožive i daju snagu da ostvarujemo svoje odluke. Ali eto, još je također važno prije nego donesemo odluke da one ne budu samo neke sebične, nego da budu u skladu sa voljom Božjom. Što bi Bog želio da ja u ovoj godini sada ostvarim. I kroz razmišljanje i molitvu Bog dadne svjetlo da upoznamo. I kad budemo svjesni da je to volja Božja, onda i mi prihvatimo, uključimo da je to treba platiti cijenu, da će biti teško to ostvariti, da će se pobuniti sile i u svijetu i u meni, ali ja ostvarujem to, ja to živim i želim. I tu su svi preduvjeti da se uistinu ostvare te želje. Eto, nikad nije kasno, ne moramo čekati novu godinu da donesemo odluku, možemo i bilo koji času života, ali pod ovim uvjetima o kojima sam govorio. Sveti Pavo, imajući to na pameti, napisao je Filipljanima, 4. poglavlje, 13. redak, sve mogu u onome koji me jača. Evo, to je jedna od tema naše biblijske psihoterapije, da ojača ta svijest, da zbilja mogu sve, ne u onom naivnom shvaćanju New Age-a, da ja kad nešto poželim, sve zvijezde se urote, da ja to ostvarim. To je iluzija, zvijezde imaju svoje zakonitosti, ali Duh Sveti može. I on, zato Pavo kaže, sve mogu u onome koji me jača. To je Duh Sveti koji iznutra u nama pomaže da ostvarimo plan Boži, njegovu volju. I ako je naša odluka donešena u ozračju molitve i traženju volje Božje, onda Duh Sveti stoji iza toga i on pomaže da se ona ostvari. Rekli ste na početku da je dosta toga na našem životnom putu što nas zapravo u ovom modernom svijetu malo i okreće s tog puta, malo nam donosi i određene neprilike. Ono čime se danas svi nekako, pa možda na kraju krajeva i ispričavaju za neke stvari koje nisu dobro napravili, a to je manjak vremena.
da je sve užurbano, sve je u nekakvim brzinskim potezima, imamo malo vremena za jedni za druge, imamo malo vremena s djecom. Biste li se vi složili s tim da je to doista tako ili nam je to jednostavno sada već počelo služiti kao jedna dobra isprika za neke naše propuste? Da, vrijeme je uvijek isto, ono ga nije bilo prije više nego sada. Nego je u pitanju je naše vrednovanje tog vremena, odnosno ljestvica prioriteta koje mi imamo. I onda ako mi nešto guramo da se ostvaraju neke naše želje, onda nećemo imati vremena za druge možda stvari koje su važnije objektivno, ali nije zame subjektivno. Ako sam ja iz sebičnih razloga sebi postavio neke prioritete, onda neću imati vremena za nešto zašto shvaćam da bi ipak trebao. A onda je najlakše se izgovoriti nemam vremena ili drugi su krivi, poznati su ti obrambeni mehanizmi koje mi nesvjesno upotrebljavamo. Kad nemamo hrabrosti suočiti se sa istinom i sebe staviti na optuženičku klupu na neki način, onda se ispričavamo da nemamo vremena, da su drugi krivi ili neke druge okolnosti izvan nas. Međutim, na dulji rok to se ne isplati. Daleko je pametnije biti sudac prema sebi, biti kritičan, tražiti objektivnu istinu. Jer u tom slučaju Bog onda je Duh Sveti nas zbilja i pomaže da vidimo gdje smo krivo napravili i daje nam i svjetlo razumu i snagu volji da to promijenimo. Dokle god nemamo istinski stav promjene i kajanja za ono što smo krivo napravili, ostaćemo u zabludi. Prema tome uvijek ima dovoljno vremena za ono što trebamo učiniti i što Bog od nas očekuje. A ako mi stavimo neke svoje prioritete važniji od onih što bi trebali i što Bog traži, onda nećemo imati vremena. Često se u obiteljima navodi kao problem komunikacija uz taj manjak vremena, nedovoljno dobra komunikacija što roditelja s djecom, djeca s roditeljima, uz sve medijske sadržaje koji su sve popularniji i sve više prisutni unutar domova svih nas. Smatrate li vi da smo zapravo došli do toga da su to također isto pa i određeni propusti, određene isprike? Jesmo li mi kao roditelji danas postali možda popustljiviji nego što su to nekada roditelji bili uz sve te stvari sa strane koje nekako i dopiru i do nas samih? Smo zapravo popustili u svemu onome što znamo da moramo i svoje odgovornosti prema svojoj djeci do čega moramo držati. Da, evo, vrlo je važna ta komunikacija među ljudima, napose u obitelji, da budu kanali komunikacije otvoreni, da ona bude konstruktivna, da poštuje drugu osobu, da je dadne vremena i priliku da se izrazi. A što se tiče odgoja i popustljivosti, pa da, moglo bi se zaključiti da je općenito današnji mentalitet današnjeg društva u kojem živimo i te ideologije, ona ide prema popustljivosti, ide na uštrb ovih istinskih vrednota, svjetionika, objektivnih vrijednosti, ide popuštanju subjektivnim emocijama, nagonima pa i požudama. A kad je u pitanju odgoj djece, djeca to znaju iskoristiti kad nešto zaželi i neće se toga odreći pod svaku cijenu. To žele, a onda i postignu kad su tako uporni ili plaču ili ne može im se dokazati. Evo onda su roditelji skloni popustiti radi mira. Međutim, ponekad je to shvatljivo, ali ako to postaje redoviti način, da se tako popušta djeci, to nije prije svega za njihovo dobro. Poznato je, to su istraživanja pokazala, da popustljiv djeca kojoj se previše popuštalo u odgoju, kad odrastu, postanu depresivne osobe. Jer oni nauče negdje i nesvjesno prihvate životnu filozofiju. Što zaželim, to mora biti. To je bilo prije svega u djetinjstvu. Postizao sam sve što sam želio,
a onda dođu u realni svijet kad odrastu i vide da ipak ne može sve postići što zaželi i onda to ne zna prihvatiti, ne zna integrirati drugu stvarnost koja se protivi mojim željama i potrebama i onda je logično da pada u depresiju ili idu u agresivnost ili aktiviraju neku latentnu psihopatologiju koju mnogi ljudi imaju, ali ne aktivira se dok ne dođe neki jači izazov, jača stresna situacija. Prema tome, ko želi dobro svojoj djeci, treba im znati nekada i uskratiti, treba ju odgajati da oni shvate koliko je moguće, naravno, prilagoditi se njihovoj sposobnosti, da to sad što oni traže nije dobro za njih, da ili na neke druge načine im postaviti neke zadatke, da i oni nešto naprave, pa da bi onda mogli bolje napredovati. Rađena su i istraživanja s djecom koji su trebali riješiti jedan zadatak i dobili su svi, recimo, po jednu čokoladu. A onda im je rečeno, ko može čekati sad jedno vrijeme, sat vremena recimo, dobit će dvije čokolade. I sad neki odmah uzmu, ne zanima i ne znaju čekati i odmah moraju imati. A drugi se trude i prihvate i oni su nervozni, šeću ili trče da ne misle na to, ali ipak onda izdrže. I dugoročno praće nas ta djeca i pokazalo se da oni koji su se znali odreći trenutnog užitka daleko veće rezultate u životu postižu od ovih koji moraju odmah zadovoljiti se svoje potrebe. Evo, to je jednostavno jedan psihološki zakon koji pokazuje i trebalo bi uvjeriti roditelje da znaju i uskraćivati djeci neke stvari. Ali to, ideal je da se sačuva ljubav i da budu otvoreni kanali komunikacije. Prestrogi odgoj nije dobar. Sam Sveti Pavo govori u jednoj poslanici, roditelji, očevi, ne zagorčujte život svojoj djeci. Nego odgajate i sa stegom gospodnjom, to treba, ali ne zagorčavati život. Znači, ne bi se smjela prekinuti komunikacija i da dijete doživi to da nije voljeno, nije prihvaćeno. Eto, nije to lako, umjetnost je odgoj, ali je ipak važno znati neke principe dobrog odgoja. Sada dok ste ovo govorili, evo, prisjetila sam se i sama jednog razgovora u smislu treba djetetu dati do znanja da je voljeno i onda kada je pogriješilo i dok mu se govori da je pogriješilo, ali pronaći nekakav način koji će pokazivati ljubav s jedne strane, a s druge strane ga ipak dovesti u red. Tako je, pa su brojne te situacije koje zapravo onda na kraju ponekad ispadnu i ovako malo pa čak i smiješne kod samih roditelja. Puno puta ste spomenuli sebičnost dok ste govorili o raznim primjerima i načinima na koje mi danas se ponašamo i djelujemo. Koliko ta sebičnost, ukoliko stalno stavljamo sebe u prvi plan, a čini se da to doista često radimo, koliko nas ona može daleko u negativnost zapravo odvesti i možete nam tu dati neke primjere? Dakle, i psihološki gledajući osoba koja sebe stavlja u prvi plan ili mora ona zadovoljiti sve svoje želje, a onda drugima što ostane, dokazuje jednu psihološku nezrelost. Može biti i psihički poremećaj osoba koje ne znaju se prilagoditi objektivnoj stvarnosti, nego samo sebe vide. A to je problem i na ovoj duhovnoj razini, to je protivnost temeljnom zakonu Evanđelja, a to je živjeti za druge. Isus Krist je došao na svijet upravo da nam pokaže ljepotu davanja sebe. On je proegzistentan, njegova čitava egzistencija je za spas svijeta, za druge. I on je i postavio također temeljni zakon duhovnog života u onoj paraboli o zrnu koji pavši u zemlju, ako ne istrune, ne umre, ostaje samo, nema ploda. A kad istrune, pusti korijene, rodi se nova, iznikne nova stabljika i 100 novih zrna. Jedna prekrasna slika
koja hoće reći da je temeljni zakon duhovnog života umiranje sebi da bi sebe pronašao, da bi ono najbolje što je u meni isklijalo i donijelo pravi plod kako je Bog zamislio, treba umrijeti sebičnost. Eto, međutim, kažu da ona umire pola sata nakon smrti. Drugim riječima, hoće se reći, ne predaje se lako u nama taj stari čovjek sebični. U konačnici, to je rezultat iskonskog ili istočnog grijeha. Sve druge teorije, i psihološke, sociološke ili neke filozofske, koje bi govorili čovjek je dobar, samo ga društvo iskvari, ne stoji. Čovjek u sebi nosi sklonost prema onim sedam temeljnih glavnih grijeha ili što Isus rekao, iz ljudskog srca izlazi zlo, a korijen je toga upravo ta sebičnost da sam ja centar svijeta, da ja odlučujem o svemu, da mora biti kako ja hoću. Eto, što čovjek to prije prepozna i dadne se na put umiranja sebi, pronaći će sebe. Tu Isus kaže, ko želi svoj život sačuvati po svaku cijenu, izgubit će ga, svejedno jednom će umrijeti. Ali ko je spreman izgubiti svoj život, umrijeti sebi, bolje rečeno tom starom čovjeku, svoje sebičnosti u konačnici, taj će tek aktivirati ono najljepše u sebi i taj će sačuvati život svoj za vječnost. Spominje se jedna brojka u zadnje vrijeme, statistički podaci o broju sklopljenih civilnih i crkvenih brakova koji su se po tim brojevima zapravo gotovo izjednačili. Kako biste to prokomentirali s obzirom na to da su brojni članci ispisani nakon toga da zapravo sa ovako velikim brojem i postotkom vjernika u Hrvatskoj imamo zapravo ovakve rezultate? Što to znači? Je li to po vama doista odraz onoga načina na koji mi zapravo živimo svoju vjeru? Pa to je jednim, više struki su razlozi. Jedan od njih je ovaj mentalitet postmodernog društva. Je li to isto, oprostite, još jedan zapravo način te odražavanja te sebičnosti koja onda ide za tim, idem ovim lakšim putem jer znam da ovaj put je naravno, puno teži. I to je jedan od razloga. Dakle, ovaj mentalitet u kojem ljudi danas mi živimo jest da sam ja ipak zadnja norma i da ću ja odlučivati kako ću i brak sklopiti. Naravno, svako ima tu slobodu koju i Bog poštuje, ali sve skupa, dakle, taj mentalitet u kojem živimo, to je taj duh koji mi udišemo i nesvjesno ljude formira i motivira da se tako ponašaju. Drugi razlog može biti što istina je katolika ima oko 90%. Međutim, drugo je izjasniti se ili na papiru, a drugo je u praksi pokazati da si vjernik. Pravi vjernik je onaj koji poštuje i crkvene zakone, i Božje zakone, koji onda i brak shvaća kako ga je Bog zamislio, kao vezu koja je neraskidiva, zato je to i ozbiljno, treba pristupiti tome. Eto, to je onda puno teže nego li samo reći ja vjerujem u Boga, ali živim kako se meni prohtije. Prije je, dakle, čini se da su ipak ljudi ozbiljnije shvaćali i brak nego li ga sada shvaćaju, pa eto, i to je jedan od razloga. Vjerujem da zapravo o tim problemima u braku i problemima borbe zapravo osobe same sa svojim određenim prohtjevima i željama, pa onda nekako uklopljavanja svega toga u obiteljski život, često govorite i čujete o problemima drugih na ovim seminarima. Pa na koji način evo savjetujete ljude? Dakle, ako se radi o problemima u međuljudskim odnosima ili u braku ili u nekim drugim zajednicama, nastojim im pomoći da pristupe drugoj osobi kao tajni jednoj, kao vrijednosti kako Isus Krist postupao s ljudima.
i da imaju to temeljno poštovanje prema osobi, makar ona ima drugčije razmišljanje i stavove. Zatim da budemo malo kritičniji prema sebi, a više razumijevanja prema drugima. To znači, a kad smo mi u nešto uvjereni, da ipak imamo na pameti onu temeljni zakon u percepciji, a to je da mi ne dotičemo stvarnost kakva ona jest, nego ono što mi mislimo o tome. Drugim riječima, da budemo daleko skromniji i ponizniji, tada ćemo biti bliže istini. Ima čak u Bibliji na jednom mjestu, kaže, Bog rekao jedno, a ja dvoje čuo. To znači, naša je percepcija silno subjektivna. Kad neko nešto kaže, to nije isto ono što sam ja shvatio. Jer to sve prolazi kroz jedan filtar moje afektivne memorije i moje povijesti, čitao mog života, i onda mi to sebi prilagodimo, ali to je nesvjesno radimo. Može neko i svjesno iskriviti, ali to je ovdje mislimo na ovo nesvjesno iskrivljivanje i prilagođivanje stvarnosti sebi. I ako to imaju jedna i druga osoba, onda će doći do, puno bliže će doći do istine i bit će bolji odnosi. Ako ja idem načelno, ako je neko rekao nešto što sam ja doživio protiv mene, da je protiv mene, a i ako odmah sebi napravim je klik u glavi, nije to protiv mene, ona, ta osoba to tako vidi, i to govori ne da mene, da nešto bude protiv mene, nego ona tako doživljava. I znači, i samim tim, zašto bi ja bio protiv, idemo se još potruditi da dođemo bliže do istine. Samo ljudski, naravno, teško je to. Međutim, ako osoba je u istini u vjeri i ako doživljava drugu osobu kao dijete Božje u kojoj Duh Sveti djeluje, imat će više poštivanja i ljubavi i poniznosti u odnosima i doći će do boljih međuljudskih odnosa. Eto, i naravno onda i što je emocionalno zrelija osoba, ona će znati svoje emocije kontrolirati i uspostavljati bolje međuljudske odnose. Međutim, teško je to u populaciji, negdje 25% emocionalno zrelijih osoba, to znači koje se neće ravnati po prvom impulsu i emocionalnoj prosudbi, nego će odmah uključiti i razum i objektivni svijet i onda će biti daleko sposobnija i zrelija za istinski dijalog. 25% to je doista malo. Eto, malo, ali kad je Isus govorio, ako se sjećate, u onoj prispodobi kad sijar sije sjeme, kaže Isus, i onda jedno padne na put i dođu ptice, pozobaju ga, drugo padne na kamenito tlo, ne može izrast u giba. Treće u trnje i trnje ga zaguši. Četvrto padne na plodnu zemlju i donese plod. Nisam samo tako baš uzeo ta četiri zrna. To je 25% donosi ploda. I što Bog govori kad gledamo u jednoj široj populaciji, manji je broj ljudi koji to prihvaćaju. Ali opet ponavljam ono što sam na početku rekao, što je čovjek svjesniji svojih krhkosti i ograničenja i grešnosti, manje će biti u opasnosti da ode u krivo. Ali kad živi u iluziji, kod mene je sve dobro, ja, onda je tek u opasnosti da krivo napravi. Koliko ljudi doista odgovore na svoja životna lutanja traže kroz čitanje Biblije? Pitate li ih to možda na vašim seminarima? Koliko njih je doista prolistalo i potražilo odgovore na taj način? Naravno da to je nama glavno, naše zove tečaj biblijske psihoterapije. Znači, to je, Biblija je nama glavni priručnik i za našu vjeru, a onda i za pomoć u ovim nevoljama. Pa, nažalost, mogu reći, vidimo da ne čita se puno Biblija. Daleko više vremena provedemo gledajući televiziju, internet, mobitele ili neki svjetovni tisak,
a svojoj duši koja čezne za sadržajem koji u Bibliji zaboravljamo, a tu su riječi Božje, su duh i život. Život onaj koji je duši potreban, tu se otkriva. Isusa upoznajemo u Svetom pismu. I evo, volio bi da i plod ove emisije bude da ljudi se zamisle i upitaju koliko sam ja danas minuta proveo čitajući Sveto pismo, a koliko gledajući televiziju ili internet. Koliki je tu nesrazmjer. Često puta se na nekim medijima gledaju sadržaj koji truju dušu, a Sveto pismo čisti dušu, liječi. Duh su i život riječi Božije. Evo, naći vremena, desetak minuta, otvoriti Bibliju na bilo kojem mjestu, iako bolje još se držati Novog Zavjeta ili ići nekim i redom, ali može, uvijek će se naći hrana za dušu. Evo, idemo za kraj, samo malo još riječi o ovom vašem. Evo, ja ću se poslužiti ovdje, možete i vi nam reći. Dakle, riječ je o tečaju biblijske psihoterapije koji je evo počeo zapravo danas i tečaju kršćanske meditacije koji kreće od sutra. Samo malo, došlo je do izmjene ovaj drugi. Dobro. Dakle, tečaj biblijske psihoterapije počinje danas večeras u 19 sati, da, u Palmotićevoj 32A. A tečaj kršćanske meditacije u ponedjeljak sljedeći će biti u 9 sati. Moralo je doći jer evo, ja imam u Splitu sutra predavanja, pa onda je... Ima promjena. Kako stižete to sve? Kako ste se odlučili zapravo nekako istovremeno i jedan i drugi? I evo, možete na ovaj način i pozvati sve zainteresirane. Na našim ovom tečajima biblijske psihoterapije koji već bio prošle godine, mi smo imali 10 susreta svaki mjesec osim preko ljeta. Onda smo na koncu svake tog tečaja, odnosno tog sata predavanja, imali i zaključnu molitvu, meditaciju. A onda smo vidjeli da bi bilo dobro da bude više molitve, pa smo onda dodali još ovaj, dakle, drugi tečaj koji je isto tako jednomjesečno, gdje bi bilo jedan kraći uvod teorije, a onda baš prakse kršćanske, dubinske meditacije. Velika je navala ovih istočnjačkih meditacija, transcendentalna meditacija. Neki sad tu otkrivaju neku vrijednost, a mi je imamo u kršćanskoj tradiciji sve elemente i zapravo daleko bolje i vrednije i korisnije od transcendentalne meditacije. Jer je u našoj kršćanskoj meditaciji je bit da se tu događa susret s Bogom. Ne susret sa nekom energijom ili neutralnom svemirskom silom. Ovdje je susret sa živim Bogom. Ali naravno trebaju i pripreme, treba znati neke stvari kako doći do psihofizičke relaksacije i tijela i emocija i duha i uzeti biblijski tekst i onda dopustiti da on djeluje na nas i da otvori nam sve putove istinskog susreta s Bogom u meditaciji. Dakle, to je za meditaciju. A za Bibliju, tečaj biblijske psihoterapije, dakle, imamo i ove godine po onim temama iz moje knjige Biblijska psihoterapija. A uključili smo tu još dvije važne stvari, a to je katekizam Katoličke crkve koji bi svi trebali nabaviti. To je na prekrasan način izražena naša vjera. I poglavlja mi obrađujemo na tome tečaju i također Nasljeduj Krista od Tome Kempenca. To je jedno prekrasno djelo. Sjećam se moj profesor psihologije u Rimu, Luigi Rulla, koji je bio najprije liječnik, pa kasnije završio studij filozofije, doktorirao i psihijatrije. On je rekao da je za njega nakon Biblije to najbolja knjiga napisana. Dakle, iz srednjeg vijeka jedan onako koji je to napisao, malo nekad i opor, jezik u smislu kad govori čovječe zašto se zaluđuješ, imaj na pameti da će tvoje tijelo trunuti u zemlji, što je istina u konačnici, ali eto, to je njegov riječnik.
ali je prekrasno, ima uvid u ljudsku dušu i dobro je iznio temeljne principe duhovnog života u toj knjizi, pa onda i mi upotrebljavamo je također u ovom tečaju. Evo, oba tečaja su u Palmotićevoj 32 u dvorištu. I na jednom i na drugom ste predavač vi. Imate i neke suradnike. Da, ponekad za neku temu uključimo i druge. Evo, za sve vas koji ste zainteresirani, dakle, oba tečaja su u Palmotićevoj 32 u dvorištu. Hvala vam, dragi gledatelji, na vašoj pozornosti. To bi bilo sve u ovoj emisiji. Hvala vama, Pater Nikić, na gostovanju. Hvala vama na povjerenju. I lijepi pozdrav svima do sljedećeg susreta.